Održana je konferencija o energetskoj učinkovitosti Mostara. Predstavljen je akcijski plan energetske održivog razvitka grada. Naime, plan se donosi na prijedlog mjera i aktivnosti potrebnih za smanjenje emisija CO2 na području Mostara za 20% do 2020. godine. Projekat nije važan samo za grad Mostar, ja bih rekao, ovo je dio svjetskog globalnog projekta i mi smo se na vrijeme uključili, rekao bih, prema onim trendovima koji su danas prisutni u cijelom svijetu, a to je da zaštitimo u konačnici planetu, zemlju, jer svjedoci smo svakodnevno globalnih klimatskih promjena i svakako želimo da ostavimo svojim pokoljenjima iza nas, rekao bih, uvjete primjerene za život. Bešlić je također istaknuo kako se ovaj projekt može završiti uz malo truda, dobre volje i puno razumijevanja. Vlada Hercegovačko-neretvanske županije u sklopu projekta energetske učinkovitosti 2016. godine izdvojila je oko 5 milijuna konvertibilnih maraka. Ove godine izdvojeno je 2 milijuna. I iskoristit ćemo ih za opremanje školskih zgrada, odnosno učionica i obnovu školskih športskih dvorana u 4 naše općine. Dakle, sretni smo da smo mogli prošle godine i ovoj godini otprilike 7 milijuna i 200 tisuća maraka opredijeliti za to. Prezentaciju u Mostaru pripremili su predstavnici Centra za ekonomski, tehnološki i okolinski razvoj Sarajevo. Dokument koji je polazna osnova za implementaciju niza mjera, njih 26 mjera iz sektora zgradarstva, javne rasvjete, transporta, obnovljivih izvora, energije i tako dalje, koji imaju primarno jedan zajednički cilj, a to je poboljšanje kvaliteta življenja grada Mostara. A s tim u vezi rezultirat će se naravno i smanjenjem emisija ugljen dioksida i smanjenjem energije, koji su, da kažem, itekako bitni aspekti za razmatranje. Izrada akcijskog plana energijske učinkovitosti za grad Mostar dio je projekta CB Green prekogranično, zeleno, obnovljivo i energetski učinkovito umrežavanje. Projekt financira Europska unija u okviru IPA, programa prekogranična suradnja Hrvatska i Bosna i Hercegovina.